Stefano, sto male, ma sa tu? Jeste krenuli! Au! Kako su pobjegli, ovo je vruk. Boga, vidio sam ovdje da je bilo nešto malih. Vidio sam, Boga, kako smrde, kako smrde. Vidio sam noga velikoga s te strane. I jedan ogromni je stojio tačno ovdje između ova dva, između ova dva mala stabla. Vidio se jednoga maloga, ovdje je paso ispod ovoga stabla. Kako smrde ljudi. Odmah su pobjegli, čini sam za vijeko stali i utekli. Hej, ovo je šov. Tačno ispod Mjelovića ždjela, evo prati ispod Mjelovića ždjela u Ebruku, sre bijela dan. E pa ja. Sam probio malo novi duh, ljudi. Čim se freko, odmah se prepodošao i kod mene i preposlije. Slikić moj mali. Slikić. Tu si taj kod mene. Slikić.